Poštovani slušatelji i gledatelji Podravskog radija, dobar vam dan u još jednoj emisiji 5 do 12 u programu Podravskog radija. Danas smo u studiju Podravskog radija ugostili gospodina Dragu Sarića, predsjednika nogometnog kluba Ferdinandovac, kojeg ovim putem pozdravljam. Gospodine Sarić, dobar vam dan. Dobar dan i hvala na poziv. I pozdravljam ovim putem vas i slušatelje i gledatelje Podravskog radija. Evo idemo zapravo na našu temu današnju. Kratki osvrt na vašu prošlu sezonu u Ferdinandovcu, kako ste zadovoljni? Pa dobro, na kraju ja mogu reći da na kraju je završeno na jedan zadovoljavajući način, s obzirom na to da smo bili prvi dio te sezone, podbacili i dosta loše odigrali. Dobro, bilo je tu više razloga, dosta povreda igrača, bila onda na kraju ove sad proljetne, na početku polusezone, ostali smo tjedan dana prije prvenstva bez trenera. Dali ostavku zbog zdravstvenih razloga i to. A znate kak je tjedan dana prije, ne mreš naći više nikog nije odradio pripreme za igračima, za ekipom. Tada nismo tražili, nego smo između svojih redova, evo, naš igrač koji je bio povređen, Križanović, on je to vodil, ja sam tu malo uskakao, pomagao mu i tako nekako smo uspjeli tu sezonu. Na kraju ipak nekako sedmo mjesto smo zauzeli, a s obzirom da smo u zimi bili donjem dijelu, negdje 12. ne znam 11. tako da mislim da je na kraju ipak evo dobro ispalo. Što se događalo u ovoj samoj ljetnoj pauzi, koje promjene su napravljene za sezonu koja dolazi? Da, bilo je dosta promjena, bar kod nas. Mi smo na kraju sezone bili napravili jedan sastanak s igračima, da vidimo ko bude ostao, ko ne bude. Na kraju nekoji su se izjasnili da budu napustili klub, nekoji nisu pa su ipak otišli. Tada smo na kraju sezone, sad poslije, znači prije početka ove sezone, ostali bez 6 igrača. Ali smo onda morali, normalno morali smo neke poduzeti i uspjeli smo, moram to napomenuti, da smo prvo dogovorili novog trenera, to je gospodin Vučeta, i onda normalno u dogovoru s njim dogovorili početak priprema i igrače koje on misli da njemu trebaju da bi zadovoljavali naš klub, da smo te igrače nadoknadili iz nekakvih novih 6 igrača. I to moram reći mlađih igrača koji su, gdje smo mi malo bili onak tanki. Jasno, moramo naravno pitati kako zapravo, koliko ste upućeni, kako teku pripreme za, i sve, koji su ciljevi za 2022. godinu? Evo, pripreme su krenule u nedjelju i radili smo evo cijeli, znači svaki dan, jučer je bila pauza i sad do ponedjeljka je svaki dan isto, u nedjelju već imamo utakmice. A naši ciljevi su, mi smo i prošle sezone pucali na, s obzirom na onu godinu prije gdje smo do zadnje kola se borili za prvo mjesto, tako smo računali da budemo i prošle sezone mi negdje u vrhu, ali ispali, evo velim, iz nekakvih razloga nismo baš to uspjeli napraviti, a sad, s obzirom na ove igrače koje smo dopeljali, evo uprava je baš imali smo sastanak i nekakav cilj ekipi postavila, najmanje među prvih 5, evo da smo. Ako se da više, normalno. Naravno, uvijek više. Koliko je zapravo zakazanih pripremnih utakmica? Za sad ima 5 sigurnih, još je jedna visi onak, ali 5 sigurnih. Znači igramo sad, u nedjelju je Novigrad, pa igramo s Nedeljancom, tu je Koprivnica, tu je Podravac, Virje i ne znam, mislim da je Virovitica još. Spomenuli ste mlade igrače. Da. Koliki je fokus samo kluba na mlade i domaće igrače? Da, pa mi smo do sad uvijek imali nekakvih 80-90% domaćih igrača. E sad se je dogodilo ovaj malo, velimo, otišlo je par nam igrača i to baš domaćih, nekoji su i prekinuli. I sad smo tu malo smanjili, ali još uvijek je više 50% domaćih. Mi u nas par godina trudimo se da čim više okupimo mladih i djece u klubu, mada je to teško, Ferdinandovac baš nije veliko mjesto, ali mi smo uspjeli solidan broj prikupiti, normalno i malo novo Virje tu sa strane koji su oko nas, tako da imamo 3 kategorije ove mlađe i seniore i tu su veterani, evo to se radi u sklopu kluba, funkcioniraju. Jasno. Evo, poznato je zapravo da ste prije koju godinu igrali iz nogometnim klubom Dinamo. Je li ove godine možda postoje kakve ambicije za neke tako i jače utakmice u kupu samom ili negdje tako drugim? Tako je, nama je, to sam zaboravio, sada smo rekli koji nam je cilj, znači prvenstvo među prvi 5 mjesta, a i idemo na to da dođemo u finale ovog našeg županijskog kupa, s tim stičeš pravo da igraš s nekim prvoligašem ili tak neko.
budemo vidjeti. Mi se smo potrudili ove godine, velim ja mislim da budemo, da smo skupili dobru ekipu i da bi mogli čak do kraja otići što se tog naših županijskog kupa, ali nikad se ne zna, budemo vidjeti. Koja je zapravo najveća razlika između prvenstvenog dijela i kup dijela? Pa prvenstvo je, ajde, prvenstvo neku utakmicu igraš loše, izgubiš i ideš dalje, znači skupljaš bodove, a u kupu izgubiš jednu utakmicu, ispadaš i gotovo, znači moraš biti baš fokusiran, pripremljen, dobro se pripremiti da svaku utakmicu uđeš ono 100-150% da bi ju dobili, pogotovo dok naiđeš već kasnije na jače klubove, stvarno moraš biti ono, malo je nezgodno kad se igra u tjednu, ne mreš uvijek sve igrače skupiti, uvijek neko radi faksa, radi ovo, ali trudimo se. Odlično, naravno želimo vam puno sreće u svim natjecanjima. Evo gospodine Sarić, neka poruka za mlade u Ferdinandovcu i oko njih da se pozovu u nogometni klub Ferdinandovac? Pa niš, hvala vam na ovim željama. A mi, evo velim, mi stalno i pozivamo i skupljamo i ja mislim da stvarno, pošto je ovaj Ferdinandovac dosta mali i ima sve manje djece, a ja mislim da smo vi uspjeli stvarno, ono, trudimo se maksimum te djece koje su i malo zainteresirane za ta Ferdinandovac, ja mogu reći da živi za ovaj nogometni klub, jer tam i nema neke drugo, neke da se sa ta djeca bave, osim s tim nogometom. I evo, ja i sad pozivam i roditelje da mi upisujemo i svake godine ove male, skroz male klince, piceke ili kak' ih već zovu. To tak i ove godine ima neka i novih i nek se roditelji ne ustručavaju, nek dopeljaju djecu. Tam je onaj naš sportski centar, stvarno sad se radi, evo, općina je skočila, radi i igralište za djecu i tu. Roditelji mogu tam sjesti, djeca se igraju, treneri vode brigu o tomu i tako da nema razloga da se neko dvoumi oko toga. Evo. Znači uvjeti svakako postoje? Postoje sigurno. Gospodine Sariću, puno vam hvala na današnjem druženju i svim odgovorima. Hvala i vama i evo, kad ste nas malo i izreklamirali, to zahvaljujem se. Evo. Hvala i vama poštovani slušatelji i gledatelji na pažnji, te do iduće emisije, lijepi vam pozdrav.